jednog argumentiranog izvješća o kršenjima ljudskih prava jedne skupine građana Hrvatske. Jako nam je žao, evo, da na ovaj način nedemokratski komunicirate sa kolegama u Saboru i s nama kao civilnim društvom. Ali evo, drago nam je da smo slobodni u Hrvatskoj i da možemo i ovo raditi što vi radite. Evo, dobrodošli. Gospođo Markić, da mi ne razumijete da je demokracija i prosvjed, ali to je za vas malo previše. Možemo vidjeti grupu ekstremista okupljenih oko DP-a u Saboru koji želi promovirati naznadne, homofobne, šovinističke ideje. Za to ćemo se odlučno boriti i svake subote u mjesecu dok oni kleče mi ćemo uspravno stajati i boriti se za slobodu i ravnopravnost svih građana i građanki Republike Hrvatske. I to ono što se za SDP borio i što će se boriti u budućnosti, za sve ugrožene u društvu, za prava žena, za prava da slobodno odlučujemo o svom tijelu i prava svih manjina i drugih drugačijih u društvu. Ona poruka koja bi danas trebala ići, koja je moja poruka prema muškarcima koji kleče na trgovima, muškarci, mamine sinovi, dignite se, namjestite hlačem i shvatite da u ovom društvu postoje žene koje su slobodne, koje su samostalne, koje zarađuju same za svoj život i odlučuju o svom životu. Ako se s tim ne možete nositi, onda je to vaš problem, a ne naš. Neka druga izvješća. Rado. Kad mi dajte, ja ću ga uspjeti hvala i pročitati. Evo, žao mi da nećete čak ni pročitati izvješće, ali bit će prilike, sigurno sam. Ako imate koji kondom? Molim? To možda vi nosite sa sobom na posao, ja ne.